Media servis. Ekskluzivno. Pozdrav poštovani slušatelji u još jednoj emisiji Media servisa u četiri oka. Ja sam Željka Gulan, moj gost danas je predsjednik Hrvatske gospodarske komore, gospodin Nadan Vidošević. Dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Vašoj najbližoj suradnici iz Zdenke Peternelo određen je jednomjesečni istražni zatvor, sumnja se u malverzacije, teške više od 32 milijuna kuna. Kako je moguće da niste ništa znali? Moram ovdje radi vaših slušatelja i radi javnosti malo približiti stvari. Sva ova cijela aktivnost je pokrenuta nakon nekog, pred neko vrijeme kroz revizijska izvješća koja su obavljena nad komorom i gdje su uočene određene ne nezakonitosti, nego je revizija upućivala na neke propuste koje bi se mogli otkloniti u radu. Mi smo već tada odmah u startu obavijestili sva naša tijela, dakle upravni odbor, nadzorni odbor koji su imali svoje sjednice. Poduzeli smo sve korake koje je revizija nalagala, otklonili smo ih već u postupku revizije. Imali smo i temeljem mišljenja revizije koje je išlo na državno odvjetništvo i policijski nadzor i tu smo predali svu moguću dokumentaciju i ništa nije upućivalo na ovo o čemu je sada, što se sada zapravo pojavilo u javnosti i to nas je na neki način svih zateklo. Mi smo danas, odnosno jučer imali sjednicu, skup zapravo svih direktora centara u Hrvatskoj gospodarskoj komori sektora, predsjednike županijskih komora, direktore županijskih komora, gdje smo ih informirali o tome da je u ovom trenutku prioritet sačuvati kuću, njen rad, aktivnost, ona je prevrijedna za ukupni društveni, a posebno gospodarski život Hrvatske. Danas smo imali sjednicu nadzornog odbora, nadzorni odbor je o svom nalazu izvijestio upravni odbor je, naravno ulazeći u meritum sada ovoga što je predmet će biti istrage, naložio da se osnuje još jedno dodatno tijelo za suglasnost. Tako, pored svih ovih poduzetih mjera, poduzeto je niz mjera već u kući na uvođenju reda, da se napravi se taj korak više. Dakle, sve što je bilo u našoj moći, što je bilo u okviru onoga što je nama dostupno, dakle u okviru same kuće je poduzeto. Dakle, onaj dio koji se događao izvan kuće, to je zapravo nepoznanica i vjerujemo da će nadležna tijela u ovom... Znači razivu. Imate još dodatnu kontrolu. Da, mi smo već u kući napravili niz. Mi smo da ime već od prilikom same revizijskog izvješća usklađivanja radili. Dakle, cijelo vrijeme se radi nadzor, ali ova sad nova dimenzija koja je, ja bih rekao, ide od praga kuće prema vani, to je nešto novo i surađujemo naravno maksimalno što je i normalno sa nadležnim tijelima i vjerujemo da će se na koncu stvar rasvijetliti do kraja. Kad kažete da surađujete sa nadležnim tijelima, jeste li vi bili na razgovoru? Za sada ne, ali mislim da bi bilo normalno da ću se ovaj razgovor i sa mnom i sa ostalim kolegama koji su sudjelovali. Znači očekujete nekakav poziv? Pa bilo bi nekako logično. Osjećate li se zapravo odgovorim nakon svega toga? Ovih tjedana, odnosno tjedana ovih dana, postavilo se pitanje vaše ostavke. Komentirali su to svi, i prva potpredsjednica vlade i ministri u vladi. Hoćete li podnijeti ostavku? Pa vrlo direktno, u ovom trenutku ne. Izjave relevantnih ljudi koje ste i sami naveli su, mislim da su bile vrlo korektne. Jeli, za svih nas je ovo veliko iznenađenje i za ostavke uvijek ima vremena. U ovom trenutku je ključ prioritet, svih prioriteta, da kuća koja je, kažem, prevrijedna u ovom prostoru, jer tek kad je ne bi imali, bi shvatili što zapravo imamo. Jeli? Ključna stvar da ona ostane vitalna, to je moj primarni zadatak i sve ove aktivnosti koje sam vam malo prije naveo su na tragu toga. Mi imamo i skupštinu komore uskoro, ona je zakazana krajem studenoga. Dakle, bit će vremena o svemu, ali tad ćemo vjerojatno biti pametni, imat ćemo puno više informacija, saznanja o onome što je bitno, jer zaključak je i nadzornog odbora danas da su procedure zapravo u kući poštivane. Dakle, to je sad jedan element koji sad otvara nova pitanja, naravno. Jeli, sad ćemo, kažem, vidjeti. Sve bi bilo preuranjeno donositi iskrene odluke, jer za svaku odluku ima vremena, pogotovo što se to odnosi na događaje koji su bili nekoliko godina unatrag. Kad kažete u ovom trenutku ne, u kojem trenutku da, eventualno? Pa uvijek je pitanje, ako se pokaže da sustav kao takav nije funkcionirao, tad
bi bilo logično da ja kao prvi čovjek u sustavu imam i primarnu najveću odgovornost, ali ja bih s obzirom na činjenicu da su stvarno procedure u kući poštivane, da komora ima vrlo uređene, da je komora prva javna institucija koja je imala uveden ISO kriterij kvalitete, govori da ima ovaj da postoji određeni kvalitet sustava kao takvoga. Ovo su izvanredne okolnosti koje nijedan sustav na svijetu nije imun. To se može svakome dogoditi, ali ključno je da eventualne nepravilnosti nisu rezultat sustava kao takvoga. To je zapravo ključ. Media servis. Ekskluzivno.